Kako iz dva stara mjerna instrumenta dobiti jedan koristan za mjerenje baze dojki? Imamo dojku i trebamo izmjeriti širinu njezine baze. Uzet ćemo medicinski šubler, ne možemo prići. Ne možemo ni prići, znači ne možemo doći do njega, ne možemo doći dolje jer nam stišće. Pa ćemo iskoristit ćemo instrument za mjerenje količine tkiva, pa ćemo od dva instrumenta, znači jedan ovaj i jedan ovaj, napraviti instrument za mjerenje koji ima daleko dublje krakove. Znači mi ćemo strgati jedan instrument i jednostavno ćemo produžiti krakove. Evo. I mi ćemo sada dobiti instrument s kojim možemo mjeriti duboko i ovako, ali i ovako. Za početak ćemo dio za produljenje izmjeriti, vidimo da u gornjem dijelu zapinje, to ćemo označiti i odrezati kao i sve što viri prema unutra. A zatim i savinuti dio po ravnom pilom. Na drugoj strani se odreže veliko bočno krilo kao i donji savijeni dio. Krakovi su dobre dužine i to sve dobro funkcionira. Sada treba pripasati sve u zatvorenom položaju, a fiksacija će biti s 4 vika kroz rupice. Na produžecima se mikromotorom izbuše prvo obje rupice, a na druge strani tek kad je sve namješteno. I to oprezno iz ruke. Čak i samo s 2 vika čeljusti su dobro fiksirane, mogu se dobro paralelno držati. Evo čak možemo mjeriti radnu glavu tokarskog stroja. Za probu možete vidjeti mjerenje umetaka za grudnjak, vertikalno kao i horizontalno. A kao prvu testu upotrebu vidimo mjerenje baze dojki i za operacije. Koliko je mjerenje u plastičnoj kirurgiji važno, vidimo po nekim mjerkama koje koristimo. To je način kako ne učiniti grubu grešku. U drugom filmu ću vam pokazati kako od jednokratne igle i držača napraviti odličnu kukicu za kožu.